U analizi aktualnih tema u Novom danu ujutro se s nama Ankica Mamić, komunikacijska stručnjakinja. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Dan je bio pun događaja jučer, pa evo krenimo redom. Ova čistka u HDZ-u koja se dogodila, bez obzira što evo nije riječ o istaknutim članovima niti visoko pozicioniranim, no ipak sud časti odlučio se dati otkaz osmorici zbog evo komunikacije u Viber i WhatsApp grupama. Kakvu poruku premijer Plenković šalje na taj način? Pa ja bih rekla da onog trenutka kad se upišete u neku organizaciju, bila to politička organizacija, vi na neki način prihvaćate pravila te organizacije i dužni ste ih poštivati. Zato očekivati nekakav visok stupanj demokracije u unutar stranačkim stvarima je prilično idealistički. Dakle, vi ako se ne slažete s programom, s vodstvom, sa idejama ili politikama, vi morate iz te organizacije izaći. Premijer je ovime htio pokazati da neće trpjeti nestašluke, pritom mu je jako dobro došlo da je to stvarno neprimjerena komunikacija. Dakle, ja sam pročitala te poruke koje su objavljene. To je stvarno strašno. Mislim, strašno je da neko uopće koristi taj diskurs, pa čak i rekla bih u birti u trenucima, znate, kad jeli se stvari opušteni, malo otmu kontroli, tako je. Kad ste u nekoj potpuno privatnoj situaciji, čak i onda je to neprimjereno. A pogotovo, jer WhatsApp grupa je javna stvar, to nije... S pisanim zapisom. Tako je, još ostaje. Postoji pisani trag, još kad nešto kažete, pa onda možete poslije tvrditi ja to nisam rekao. Tako da mislim da je premijer htio pokazati da čvrsto vodi stranku i da će tako nastaviti. Pritom mu je dobro došlo da to baš nisu neki poznati, neću govoriti o ugledu, čim tako komuniciraju, teško je uopće tu riječ koristiti u tom kontekstu. Njemu je to dobro došlo, on je pokazao da neće trpjeti takve nestašluke, a zapravo organizacija sigurno nije neku veliku štetu pretrpjela. Mi smo jučer malo propitivali uopće o demokratičnosti cijelog postupka i kako će se ovi optuženi braniti i tako dalje, pa je šef kluba HDZ-a podsjetio kako se to radi u drugim strankama, kako su se sankcionirali u SDP-u ili u HSS-u. Postoji različiti tempo kako HDZ-ov sud časti se rješava članova. Evo, još uvijek se razmatra članstvo nekih primjerice. Ako se sjećate, ja to ne mogu zaboraviti, Aleksandra Kolarić je iz SDP-a izbačena jer je objavljen tekst na Indeksu s kojim se tadašnji predsjednik stranke, današnji predsjednički kandidat Zoran Milanović nije slagao, jel tako? Imali smo i u SDP-u jako puno takvih slučajeva u kojima se neke procesuiralo ovako, odmah, rezala im se glava, a neki drugi su se godinama po sudovima časti branili, imali prilike braniti. Ja se sad sam zaboravila detalje, ali znam da je gospođa Kolarić se jedva uopće nije imala priliku doći na središnji odbor i braniti se, ako se tako i objasniti zapravo u čemu je razlika u njenom stavu. Dakle, kao što sam i rekla, ne treba očekivati veliku demokratičnost unutar stranke. Ali ovaj drugi fenomen o kojem vi govorite, da se neke procesuira odmah, a neke procesuira nikada, ja bih rekla da je to i jedan od generatora takvog ponašanja. Ljudi tu vrstu nepravde osjete, kao što ju mi kao građani osjećamo i u hrvatskom društvu. Znate, neko može raditi šta hoće bez ikakvih sankcija, a neko biva sankcioniran i za najmanju stvar. Ja time ni na koji način ne opravdavam ljude koji ovako komuniciraju. Samo hoću reći da te odluke stranačkog vrha ili stranačkih tijela da se s nekima zavlačimo 10 godina, a neke rješavamo u 15 minuta, govore da šalju poruku isto tako u taj sustav. Dakle, nismo svi jednaki. A drugo, ja bih rekla da je to je zapravo štetno na kraju za one koji to čine. U konačnici se to njima u nekoj točki i vrati. Jer kažem, ljudi se onda osjećaju povrijeđeni, a povrijeđen čovjek je skloni svim negativnim emocijama koje onda generiraju naravno i negativna ponašanja. No, pitanje je sad unutar stranačkih problema u HDZ-u. Evo, jutro se odjeknula vijest da odlazi s funkcije Drago Prgomet. Doduše, evo, on postaje član Američke akademije, pa je to dio njegovih ambicija u struci.
ali može biti sigurno motiviran i nezadovoljstvom na mjestu na koje se nalazi. Kako će se to moguće odraziti u kampanji predsjedničkoj? Pa ja bih rekla ovako, prije svega meni je kao građaninu drago da je gospodin Prgomet se vratio onom u čemu je jako dobar. Svi ga hvale, njegovi kolege kažu da je on izvrstan liječnik, evo postao je i član Američke akademije i to je za svaku pohvalu. Ali ne bih rekla da je to razlog, rekla bih da su sva ovo nezadovoljstvo koje buja u zagrebačkom HDZ-u je sigurno isto tako potaklo gospodina Prgometa da se vrati svojoj struci, onom u čemu je zbilja dobar. To će utjecati na predsjedničku kampanju, utjecat će zato jer vi sad imate najveću organizaciju koja je zapravo po meni će biti jedna od ključnih za dobiti izbore, odnosno čak sad u ovoj fazi se i probiti u drugi krug za aktualnu predsjednicu. Sada je stranka obezglavljena, kažnjena je, dakle na neki način i sam vrh stranke, odnosno premijer je odlučio da tu treba probleme rezati, da tako kažem, u korijenu. I sad to nezadovoljstvo se može širiti u različitim smjerovima, ali sigurno neće biti dovoljno kohezije, neće biti dovoljno sloge, neće biti dovoljno želje i inicijative da se odradi adekvatno predsjedničina kampanja. Datum izbora imamo, 22. prosinac. Jučer je bilo puno komentara na sam datum. Kratka je kampanja, 15 dana. Ide li to u prilog predsjednici? Pa ja mislim da samo u jednom aspektu, zato što će predsjednica vjerojatno imati najveći budžet jer je HDZ stranka koja ima najviše novaca, zato jer imaju najviše zastupnika pa dobivaju najviše iz proračuna, financijski stoje dobro. Naime, ovaj period pred Božić kad se nama u pravilu uvijek događaju predsjednički izbori je u marketinškom smislu zahtjevan. Dakle, vi imate svi koji nešto prodaju u to vrijeme blagdanskih shoppinga, svi se oglašavaju, tako je. Potrošnja je najveća, tada su naravno i oglašivačke kampanje najintenzivnije, tako da će se biti dosta teško, bit će dosta teško ovim kandidatima koji nemaju baš novaca dobiti tu vidljivost, jer kad počne kampanja, mediji su praktički zatvoreni za bilo kakvu ozbiljniju komunikaciju, sve se odvija preko oglasa. Tako da bih rekla da bi kandidati trebali stvarno sada ozbiljno početi komunicirati dok ne upadnemo u tu buku u svim komunikacijskim kanalima. Dakle, neku sitnu prednost će možda predsjednica imati zbog budžeta. Zoran Milanović je ozbiljno revoltiran sa ovim datumom. Rekao je da je to lopovluk HDZ-a. Premijer mu je u sinoćnjem intervju na RTL-u uzvratio da je to zapravo neobično za predsjednika s karakterom, u smislu mlako za predsjednika s karakterom, da pokazuje takvu slabost. Dobro, to je jedno prepucavanje koje se između njih dvojica očito postoji rivalitet i vrlo često se nalazi. Ja se ovdje moram reći slažem sa premijerom. Mislim da je taj datum je na neki način bio od početka očekivan. Evo, pa i vi znate, nema svi puno mi izbora. Ne? Tako je, nema se tu puno izbora. Znači, da li je 22. ili je 15. ili 14. Mislim da tu nikakvu značajnu razliku niko od kandidata ne dobiva. Ako govorimo o dijaspori, uvijek se je govorilo da izbori u božićno vrijeme odgovaraju HDZ-u, jer tada dolazi ova stara, da tako kažem, dijaspora, a to su manje više birači HDZ-a. Pa sad imamo i novu dijasporu koja je navodno, kao što kaže bivši premijer Milanović, otišla zbog HDZ-a. Pa će sad i oni doći, pa onda je to valjda njemu dobro. Kampanja je još uvijek predkampanja, no ušla je u ozbiljnu fazu. Evo, predsjednica je predstavila svoj program. Zoran Milanović je imao motivacijski govor. Kako ocjenjujete njihove nastupe? Pa, Zoran Milanović je to dobro odradio za svoje biračko tijelo. Njegova situacija je bitno različita. Dakle, on i predsjednica komuniciraju u različitim kontekstima. Zoran Milanović u svom biračkom tijelu zapravo nema ozbiljnog protukandidata i on se u prvom krugu stvarno mora koncentrirati na to da motivira svoje birače da izađu. Zoran Milanović je
kao što se svi sjećamo, zapravo napustio stranku kad je izgubio parlamentarne izbore. Njegovi ljudi, ljudi koje je on doveo u SDP, su radili velike probleme stranci, doveli su stranku do zapravo najnižih točaka i on je time sigurno revoltirao i velik dio SDP-ovih birača koje on sad polako mora pridobiti na svoju stranu. Tako da bih rekla da je taj motivacijski govor bio dobar. Vidi se na gospodinu Milanoviću da on stvarno želi postati predsjednik, izrazito je on motiviran i to se vidi iz svih njegovih nastupa. On će u drugom krugu naravno morati mijenjati strategiju, ali kažem, za prvi krug mislim da je to dosta dobro. Pritom ne treba zaboraviti da se tu ponovo ozbiljno javlja Mislav Kolakušić, vrlo ozbiljno. On je uspio u mjesec dana jednim pojavljivanjem zapravo vratiti svoj rejting na relativno visoku brojku koja ga je na samom početku svrstavala u 4 najvažnija kandidata. Tako da tu bi se još moglo nešto dogoditi. Iz ovog jednog mjeseca je možda prerano prognozirati, ali ako Kolakušić nastavi javno nastupati, ja bih rekla da su njegovi birači najmotiviraniji i njegovi će sigurno izlaziti. Kod predsjednice je pak situacija bitno drugačija. Dakle, ona u prvom krugu mora pobijediti, da tako kažem, protukandidata koji dolazi iz istog svjetonazorskog spektra. Ona mora komunicirati, dakle, sa svojim biračima, a zapravo ih ne može plašiti SDP-om još uvijek, odnosno ne može ih plašiti. Ona se referirala na Milanovića u samo jednoj rečenici. Ustrajala je u komunikaciji sa biračkim tijelom za kojeg se ona bori zajedno sa Miroslavom Škorom. Njena situacija je dosta teška. Ona ne smije napadati vladu, a prema svim relevantnim istraživanjima mi vidimo da su građani nezadovoljni smjerom u kojem država ide. Dakle, ona sad mora na neki način hvaliti vladu i teško se takvim porukama i probiti u medije. Znate, u medije se traži skandal, napad, tuča. Evo, mi smo prva tri pitanja zapravo razgovarali o 8 članova stranke koji su u općoj javnosti potpuno nepoznati, ali iz činjenice da je to negativna stvar, to se probilo u sve mainstream medije. Dakle, predsjednična će kampanja vrlo teško dobivati i prostor s jedne strane, a s druge strane ja bih rekla da predsjednici nedostaje žara. Ona je jednostavno ostala bez toga s čim je išla u prvu kampanju. Manje žara to je taj veliki kampanju. Da, ona je tada bila stvarno, imala je veliki entuzijazam i to se je širilo, to se je prenosilo i na stranačke aktiviste. S druge strane, ima sad i taj problem zagrebačkog HDZ-a, odnosno imamo zapravo problem uopće unutar stranačkih sukoba u HDZ-u koji su, ja bih rekla, prvi put postali javni. Uvijek ih je bilo. Ali u pravilu je HDZ svoje stvari rješavao na svojim stranačkim tijelima. Sad su počeli to rješavati kroz medije, tako da to predsjednici dosta otežava situaciju. Inače, njene poruke tamo, tih 7 točaka njenog programa, stvari kojima će se ona baviti, su u velikoj mjeri stvari kojima se bavi vlada, stvari koje izlaze izvan njenih ovlasti. Po meni ona je trebala možda malo više staviti naglasaka na svoje vanjsko-političke, da tako kažem, uspjehe, koji su uspjesi i premijera i nje, ali budući da ona sukreira vanjsku politiku, a Hrvatska vanjsko-politički stoji dosta dobro, tu mislim da je imala neki prostor koji nije adekvatno iskoristio. S obzirom na ove desne i krajnje desne struje unutar HDZ-a, svako malo propitujemo hoće li svo članstvo u HDZ-a, dakle, biti jedinstveno u glasovanju na predsjedničkim izborima. Jučer smo imali prilike razgovarati sa Miroslavom Škorom koji je predstavljao svoju knjigu na Interliberu. Pa je rekao da računa zapravo na birače iz svih spektara, budući da je on za promjene i da su promjene nužne. Je li to dobar pristup? Dakle, obraća se svima, ne samo njima. Da. To bi bio dobar pristup da je on tako radio svoju kampanju od početka. Dakle, Miroslav Škoro je imao veliki potencijal i ako se sjećate, on je iz ničega
odmah došao na tih 16% na kojima zapravo stoji i sada. Imao je izvrstan početak kampanje, rekao je da će tražiti veće predsjedničke ovlasti i onda je završio u vinogradima i na koncertima. Ne? Znači, kad tražite tako velike ovlasti, onda morate reći ok, ja sam do jučer bio sve što sam bio, i pjevač, i vinar, i znanstvenik, ali od sada sam predsjednički kandidat i bavit ću se time da se predstavim građanima, jer građani, mi ne znamo ko je Miroslav Škoro političar, mi znamo ko je Miroslav Škoro pjevač, ali ne birate iz istog kriterija predsjednika i pjevača. Druga stvar je da je Škoro odmah dobio podršku i u njegovom su timu ljudi koji su na krajnje desnom spektru, što je njemu sigurno zatvorilo pristup ljudima koji traže promjene, ali ne traže promjene isključivo iz te desne pozicije. Tako da mislim da je ta poruka dobra, ali je zakašnjela. Teško je sad njegovu kampanju okrenuti u taj smjer. Pritom on zapravo uopće nije u kampanji. On nije samo na Martinje odmarao. On samo izađe svako toliko, se pojavi i nešto iskomentira. Ali mi nemamo prilike vidjeti nikakav ozbiljan niti nastup, niti razgovor. Nekako mi se čini da se i dalje više bavi pjevanjem nego politikom. Da promotrimo malo vladu. Dakle, s ovom vladom smo imali svako malo propitivanja koliko je stabilna. Međutim, evo, jučer vrlo glatko je izglasovan državni proračun i to je zapravo i u ovom mandatu vlade posljednji ozbiljan test stabilnosti na što su evo i u HDZ-u zaključili ili da je vlada stabilna. Bilo je tu i prijetnji iz smjera HNS-a i smjera kluba Milana Bandića, osobito kroz podršku u obrazovanju. Međutim, i ostalim članovima koalicije bitna stabilnost. Pa gledajte, svim saborskim zastupnicima je bitna stabilnost, posebno u ovoj situaciji. Znači, mi sad imamo u Saboru klubove koji nisu, da tako kažem, nemaju izborni legitimitet u smislu da su izabrani, dakle HNS konkretno je izabran na koalicijskoj listi s SDP-om, čak su i potpisali da će ostati zajedno, ma kakva im sudbina bila, a sad su postali dio većine koju vodi HDZ, dakle suprotna politička opcija. I naravno da njima nikom nije u interesu da se ide na prijevremene izbore, jer oni na sljedećim izborima prvo čak i ne znaju da li će ih njihovi šefovi stranaka staviti na liste, na ta mjesta, na prolazna mjesta. Zna se unaprijed otprilike koja su prolazna mjesta. Drugo, neki pitanje je da li će uopće, pa makar bili i prvi, u svojim izbornim jedinicama više moći proći bez tog koalicijskog potencijala. Dakle, očekivati bilo kakvo njihovo izlaženje iz vladajuće koalicije nije bilo realistično. Eto što oni sad koriste obrazovanje. To je po meni najružnije od svega, zato jer Hrvatska ima velik problem u sektoru obrazovanja. Ministrica iz HNS-a se prvih nekoliko mjeseci ponašala kao sindikalna aktivistkinja. Sad je suportivnost nestala. Sad je odjednom rekla da nije bila dobra, da je ona svoju medijatorsku ulogu odigrala pa se sad vratila u vladu, a pritom je 2,5 godine u vladi i nije ništa napravila po tim istim koeficijentima. Dakle, ona je mogla čim je ušla u sistem početi rješavati koeficijente. Ja razumijem do neke mjere nezadovoljstvo učenika, učitelja, nastavnika i profesora, ali isto tako treba gledati drugu stranu. Tu su i ta djeca, tu su i njihovi roditelji. Ja sam baka dvoje đaka i moja kći radi, njoj nema ko djecu čuvat, djecu puštati u školu da tamo sjede u školu u kojoj morate donijeti sami toaletni papir koja ima opskrbljenost prema djeci. Problem, da. Užasno. I to je u centru Zagreba škola. Dakle, ne govorim ja o školi u nekoj. To je sigurno već neizdrživo, da tako kažem. Vi sad zamislite, za 2 mjeseca vi morate dijete slati subotom u školu, cijeli tjedan ga i onako ne vidite jer poslije škole idu na aktivnosti, vi dođete s posla u 17:30 i sad još ako i djeci uzmu te subote, to će biti strašno. Dakle, umjesto da se bavila rješavanjem problema u svom sektoru, otkad je došla, jer je HNS navodno ušao u tu koaliciju da bi riješio stvari u obrazovanju. Nisu riješili ništa, dogodio se veliki antagonizam između vlade i sindikata. Ta točka na kojoj se može bilo što riješiti je po meni prošla i sad ćemo imati hrpu nezadovoljnika na svim stranama.
tu je u velikoj mjeri loša komunikacija odigrala, da tako kažem, svoju ulogu. Ja sam sigurna da se je tome pristupilo ne ulazeći u meritum, to nije moj posao. Ja ne znam da li treba disat koeficijente, da li treba puštat, ali je činjenica da ima toliko paradoksa koji su vidljivi na prvi pogled. Sve je više nastavnika, sve je manje učenika. To je recimo neobjašnjivo. I to u ovoj godini koja je najambicioznija zapravo u obrazovanju u smislu pokretanja reforme tako i škole je, za život. Tako je. Dakle, mi nismo od toga ništa napravili. Imamo najgore rezultate državne mature. Izgleda da se kurikularna reforma svela na kupovanje tableta. Takva je barem javna percepcija. E sad, taj štrajk s obzirom na duljinu je iscrpljujući, vjerujem, i za sindikate, ali evo baš pratim i kakva je podrška medija. Pa evo recimo jedan od naslova: plaće im rastu za 20%, ali ne prekidaju štrajk. Budući da je danas posljednji dan plaćenog štrajka, evo za svaki dan po 315 kuna je manja plaća za svakog nastavnika. Hoće li sindikati odustati? Pa kažem, ja mislim da su obje strane prešle točku na kojoj mogu odustati. Dakle, ovo sad sve ide na sindikalni referendum. Njihove su prognoze da će dobiti podršku oko 90 i 100% su rekli. Dakle, to je vrlo visoka podrška. E sad bi vlada trebala zapravo komunicirati sa nastavnicima koji nisu članovi sindikata. Toga ima isto puno. Ja ne znam stvarno te brojke, ali komunikacijski gledano, dakle, između vlade i sindikata je teško. Ne znam više na koji način bi se mogla, što bi to moglo biti, a da oba dvije strane zadrže obraz, da tako kažem, svako prema... Cijela ova godina je u znaku najvećih sukoba između sindikata i to vlade. To je uvijek očekivano. Znači, u zadnjoj godini mandata, u zadnji proračun, pred sljedeći koji je već izborni, zapravo svi pokušavaju od vlade dobiti čim više. Taj pristup koji je vlada odabrala, dakle da svim državnim i javnim službenicima povisi za isti iznos, odnosno masu plaća da poveća 2+2+2, je po meni nanijela i vladi štetu, jer su oni, nastavnici, su se time osjetili još više obezvrijeđenim, jer mi znamo da mi imamo i viška zaposlenih u javnom sektoru, da imamo viška zaposlenih u javnim poduzećima. Svi ekonomisti, svi ljudi koji se zalažu za reforme o tome govore. To je, dakle, neko opće mjesto. Ako se dobro sjećam, kad je ulazila u ovu, još dok je zapravo bila saborska zastupnica, bivša ministrica Martina Dalić je rekla da je napravila model vrednovanja rada u javnom sektoru. Ti modeli postoje. Da. Tako je, po složenosti. Zašto to nije tada implementirano, ja to ne mogu znati, ali sigurno da bi takve konkretne stvari pomogle. S druge strane, vlada svojim odgađanjem odluka zapravo daje velik dio svoje moći sindikatima i ostalim skupinama koje oponiraju, koje su bučne i koje zapravo to rade na račun sviju nas, poreznih obveznika, koji punimo taj proračun. Pratit ćemo. Hvala vam, gospođo Mamić, na ovom gostovanju u Novom danu. Hvala i vama.